dolazim na mog oca drugoga Barišića. Ovdje se zaklinjem. Nema Biblije. Zaklinjem se na Bibliju. Zaklinjem se na moju obitelj, na moju djecu. Gospodine Barišiću, nikad u životu nisam predlagao i nikad nisam želio da vi budete smijenjeni iz njima. Početak i kraj. To je meni važno da moja djeca znaju. Što će misliti na kraju dana Barišić? Biće mi žao ako misli drugačije. Nisam mu ništa dužan, iako je to moj drugi otac. Ali se mora znati, Zdravko Mamić nije izdajnik, Zdravko Mamić ne izdaje. Njemu su plasirali taj Antolić i društvo da ga ja smjenjujem sa gospodinom Damirom Zorićem. Nikad u životu, to je laž. A između ostalog sam sugerirao da Damir Zorić, koji ima sve reference, ima ugled neslučajni radnika, da ja ne objašnjavam sad šta je radio, ako je zadnje mogao voditi udrugu hrvatskih poslodavaca, ako je mogao biti ambasador u Sarajevu, ako je mogao biti potpredsjednik županijskog doma, ako je mogao biti direktor HZZO-a, ako je mogao biti sve šta je bio u životu, pa onda nam je privilegija navijače Dinama, član izvršnog odbora i skupštine, predlagao sam da ga približimo upravi kao savjetnika ili profesionalnu upravu nakon što je on napustio Hrvatsku udrugu poslodavaca i da jednog dana, kad dođe i ako dođe vrijeme, što kasnije Damir Zorić ili neko drugi preuzme vođenje Dinama. To je bila razgovor, a oni su plasirali između oca i sina. Taj odnos je trajao 22 godine. Ja sam ponosni sin Mirka Barišića, on je moj ponosni otac. Ta bezočna džubra, Antolići i slični, ti guzelisci, ti dodvorice, ti rektalni alpinisti, oni su tog čovjeka izmanipulirali da je taj čovjek koji je toliko dobro napravio za Dinamo postao problem Dinamo. Jer on sad ne može pobjeći, ja mu i to moram reći. Pa to se dešava u klubu kojem je on formalno danas predsjednik. Što je on danas napravio kao predsjednik da tog luđaka Antolića zaustavi? Što mu se to dogodilo u glavi da juriša protiv svojih ministara? Njegovi ministri su članovi skupštine koji su ga izabrali. On je došao na krilima članova skupštine i oni su ga izabrali za predsjednika kluba. U čije ime je dozvolio da svoj ugled i svoj život sa 80 godina, 7 godina da tim fukarama u ruke? I ja molim članove skupštine, kad dođe na red ta skupština, da ga ili ostave za predsjednika kluba dok je živ, ili da ga izaberu za doživotnog počasnog predsjednika Dinama sa svim ovlastima, jer njemu je Dinamo relikvija, njemu je Dinamo život. I on nije operativno sposoban danas sa 87 godina vodi Dinamo, to je nemoguće, to zna svaka budala, to mu ja kao sin kažem. Ali on je toliko dobar čovjek i toliko pošten čovjek. On je takav dinamovac da on zaslužuje da mu se u Dinamu tepih stavlja ispred vrata kad ulazi u klub. Ali on je nažalost sada postao, s obzirom da obnaša funkciju predsjednika kluba, nažalost destabilizator Dinama u rukama ovog kriminalca, udbaša, pokvarenjaka, Antolića, našeg Dinama. I to je bila moja poruka zadnje presice. I danas je poruka, pogotovo radnim ljudima kluba, ma uzmite stvari u svoje ruke. Nema nitko važniji koji je odgovoran za Dinamo osim zaposlenika Dinama. Nemojte me zvati, nemojte mi se žaliti, nemojte mi pričati. Znam iz drugih izvora kako vas mobingira, kako vas zastrašiva, kako vas maltretira, kako vas kaznene prijave daje protiv vas. Dignite glavu, ujedinite se, izbacite na klaračke Antolića iz kluba dok vas nije ostavio bez radnih mjesta i dok Dinamo i Dinamova povijest nisu propale.